Poštovani gledatelji, dobar dan. U emisiji smo na dnevnoj bazi. Dan nakon parlamentarnih izbora, jučer se birao 10. saziv Sabora. Sada ćemo sve to prokomentirati s našim današnjim gostima. Dobar dan prije svega Marijani Kapurco-Kulišić, zamjenici Gradskog izbornog povjerenstva. Dobar dan. I s nama je i Luko Brajlo, umirovljeni novinar. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, hoćemo li odmah prokomentirati rezultate izbora, uvjerljiva pobjeda HDZ-a, očekivano ili ne? Bila je očekivana pobjeda, mada u ovlikim omjerima ni slučajno. Tim više što su i ankete koje su se pojavljivale uoči izbora govorile kako bi mogao odnos između dvije najjače političke grupacije, dakle HDZ-a, i restart koalicije bit tu da negdje, što bi se reklo, lila. Čak je bilo nekih anketa koje su restartu davale nekoliko mandata više. Međutim, pokazalo se u ovoj situaciji da je HDZ definitivno najjača i najorganiziranija stranka. A ova kuknjava koja već godinama, ja sam star pa puno pamtim, koja protekli 30 godina se proteže kako HDZ ima disciplinirano tijelo koje je biračko, koje izlazi ovo ono. Svi ovi drugi kad su trci moraju se pitati zašto oni nemaju ni pola toga. Prema tome i čupirat prstom i govorit, znate, oni su poslušni, oni ne mislu svojom glavom, nego trče za vođama, a neka sami sebi postaje pitanje o svim drugim stožerima zašto kod njih nije tako. Mislite li da ovaj dobar rezultat i njih same iznenadi? Ovo, po prvi put, ako se ne varam, a vi ćete znati bolje, premijer se pojavio u stožeru u ranim satima. Već čini mi se negdje oko 8 sati ga se moglo vidjeti na televizijskim kamerama. Znate kako je, svi su izbori u konačnici, bez obzira što se događalo, kakva je bila kampanja, korona kriza, ne korona, ankete, ovo ono. U konačnici su izbori svi krvava aritmetika. Okomita kolona, vodoravna kolona, na kraju broj mandata. Gospodin Plenković je sasvim sigurno u neka doba, vrlo rana doba za ove izbore, znao i vidio je da taj trend ide gore i naravno da se pojavio. Mi stariji pamtimo kako je to izgledalo recimo 2000. kad su novinari, moji kolegice i kolege po Zagrebu, jedva su ulovili ponekoga da im da izjavu. A sinom se nisu mogli obraniti koliko je njih htjelo dati izjavu. Izlazne ankete ovaj put su se još jednom pokazale kao mjerodavne. Razlika nisu? Nisu. Nisu i to su neke su agencije, neću spominjati nazive, tvrtki pogriješile i to jako mnogo. I sad je to unijelo, po mome, unijelo jednu čak i zbrku i dovelo je u pitanje vjerodostojnost neke. Sad se već može govoriti jer je bilo, pazite, kad falite 10 mandata, onda je to već pitanje koja politička grupacija plaća stanovitu agenciju da bi za nju provodila anketu. Bilo je navijanje i to je ono što nije dobro. Nije dobro za posao. Sada ćemo se malo dotaknuti kako je sve to izgledalo u ovoj predizbornoj kampanji. Korona, glasanje, sve se čini se promijenilo. Koliko je stoga za vas zadatak bio teži? Ako se ne varam, za 10. izbornu jedinicu 7 ljudi koji su bili u samoizolaciji su zatražili glasanje, 2 oboljelih. Je li to točan podatak? Dobro, ne možemo govoriti o cijeloj 10. izbornoj, jer ona obuhvaća područje Splita. Te podatke Gradsko izborno povjerenstvo grada Dubrovnika nema. Možemo govoriti samo za Gradsko izborno povjerenstvo. Bilo je jako, nešto mi se čini veći poziv birača da im se dođe u kuće. Od toga ih je bilo 7 u samoizolaciji. To je onaj podatak koji ja trenutno raspolažem. A od toga dvoje zaraženih, plus 2 zaraženih. Čini se da je izlaznost u državi bila gotovo identična sa izlaznošću na razini naše izborne jedinice. Pristupilo je glasovanju 46%, ako se ne varam. Ja vam, nažalost, zbog toga što smo mi bili u jako velikom poslu kad su se zatvorila birališta, pa sve do, mogu reći,
čak i ranih jutarnjih sati. Ne znam točan podatak, izlaznost u vrijeme zatvaranja birališta. Ja imam onaj podatak koji je bio u 4 sata i 30 minuta. Tako evo, da... na jutro se moglo vidjeti stanje 6. i 7. na stranicama DIP-a. To je dakle 46% u našoj županiji. Koliko je od toga bilo važećih, nevažećih listića? Nemamo. Nemate ja ni tako... taj? Ne. Je li bilo... Recite. Nažalost, mi u izbornom povjerenstvu već cijeli tjedan imamo jako puno posla, tim više što su bile propisane epidemiološke mjere, pa smo imali i dodatne zadatke za uređenjem prostora na način da to bude u skladu sa tim mjerama. Cijeli jučerašnji dan, cijelu subotu, dakle, naporno smo radili, nismo mogli pratiti statističke podatke jer smo više morali reagirati za sve one situacije koje su se događale na terenu, a po zatvaranju birališta naravno kontrolirati sve zapisnike o radu biračkih odbora, unositi rezultate kako bi ti rezultati bili kompletirani. I tako da vam te podatke baš i nemam. Je li sve proteklo u redu? Je li bilo nekih incidenata? Dakle, iznenađujuće je proteklo u zapravo bolje nego inače. Osim većeg broja odaziva birača da im se dođe kod kuće, nismo imali nikakvih, barem u gradskom izbornom povjerenstvu, primjedbi, niti da nepoštivanje nekakvih epidemioloških mjera. Uglavnom su to bili upiti birača da im izvršimo uvid u registar jer su otišli na pogrešno biračko mjesto. Nije bilo nikakvih značajnijih prijava za sada, jel? Tako da sve je proteklo iznenađujuće dobro. Trebalo se prijaviti, ako se ne varam, do četvrtka, ukoliko ste u samoizolaciji ili ste oboljeli? Pa to je bio nekakav rok koji nije bio striktan, jel? Ako su se prijavili kasnije i birački odbor je mogao organizirati da izađe kod kuće toj osobi, oni su izašli. Dakle, nije to bio, molilo se birače da pokušaju javiti što prije, tako da se možemo organizirati jer su nešto malo drukčije mjere bile. Ali ako se neko zarazio dan nakon dva, isto je mogao glasati, je li tako? Moglo se organizirati. Isto su posebne mjere, tako da je bilo dobro da smo bili informirani o tome u kakvu su situaciji bili birači. E sad, izašli smo na izbore, morali smo nositi maske, bilo je preporučljivo nositi i svoju kemijsku, rukavice, a onda kasnije noć, istu noć, vidjeli ste i sami kakva je bila situacija po stožerima. Nije se baš pazilo na socijalnu distancu. Nije se pazilo, znate kako je. Vidi se i sad u cijeloj zemlji što se događa. Dok smo bili zaključani, dok se pazilo, spustilo se bilo ispod 10 slučajeva dnevno, onda je bilo nekoliko dana i bez. A čim su mjere popustile, manje više velika većina ljudi se ponaša koja se ništa nije dogodilo. Međutim, liječnici, da li epidemiolozi napose tvrde da je taj virus tu. Osim toga vidimo to po dnevnim podacima. A sad kad krene euforija, kad krene slavlje, a vlast je slast, onda nema toga Capaka ili Beroša ili nekoga ko će to zaustaviti. Vidit ćemo što će se dogoditi za par dana, kako kažu liječnici, da to svako veselje nakon 3-4 dana ima posljedice. Vidite ova svadba nogometaška što je bila u Zagrebu, pa imamo na svim stranama Hrvatske gdje su svatovi bili. Prema tome, najtoplije bi volio da se ništa ne dogodi, međutim, toliko je sinoć po svim stožerima bilo ljudi, a u Zagrebu inače taj virus cirkulira. Prema tome, logično je za pretpostaviti da će se nešto dogoditi. Osobno bi volio da bude što je moguće manje. Osim kod Bandića, međutim, oni, kako su rekli, nisu pozvali puno ljudi. Meni je žao, nije pristojno, nije skladno, nije uljudno mrtva konja udarat dodatno, ali gospodin Bandić i njegova stranka su doživjeli toliki debakl politički u Zagrebu da je onda bolje ništa ne govoriti. Ostao je sam on sa 3-4 svoje suradnice i ta slika koja se sinoć pokazala
na najbolji mogući način ilustrira kakva je daljnja njegova politička budućnost. Osim toga nije ušao ni u Sabor. Prema tome, sad je samo pitanje kako će proces odumiranja toga, kako će u političkom smislu izgledati, koliko će trajati. Spustimo se mi malo južnije u našu 10. izbornu jedinicu. Omjer snaga 7 za HDZ, 3 Restart koalicija, 2 Most, 1 Ruža Tomašić, Domovinski pokret, 1 Restart, dobro sam ovo zapamtila. Što vam se čini? Jeste li tako nešto očekivali? Pa jes, tako i ankete su tako predviđale. Pazite, već dulji niz godina sportski rečeno HDZ mete sve protivnike. Političke, naravno, ne mislim na išta drugo. Pobjeđuje ih, sportski rečeno, na prošlim izborima je bilo 18-4, kad gledamo 22 grada i općine u Županiji, a sad je 19-3. Prema tome, može se pričat što vas je god volja, može se ne voljet HDZ, ovo i ono, ne sviđat se političke preferencije te stranke, grupacije, međutim, opet ću se vratiti na ono kad potegnete oko vodoravno, broj mandata igra u tolikoj mjeri da je to strašno. Osim toga, po mome, ovi su, nije naravno usporedivo, nisu svaki izbori isti, ali ovdje su već indikacije velike što će se događati dogodine u 5. mjesecu kad budu lokalni izbori. Dio HDZ-ove opozicije, dakle tu govorim o SDP-u, HNS-u i svim ovim drugim, moraju se debelo zabrinut, žestoko se moraju zabrinut, posebno HNS koji je osvojio 0,90% glasova, to kad se pretvori u stvarni broj, to je smiješno, pokazalo se da su nekakva šlep stranka koja se krcala na leđa SDP-u, a SDP ne stoji nikako dobro. I cijela ta zapravo je sad, ovi su rezultati pokazali da ljevica na jugu Hrvatske dodatno tone. Tako, evo, Bernardić je podnio ostavku. Što se tiče SDP-a ovdje na krajnjem jugu, Jadran Barać je bio tek na 13. mjestu. Dotaknut ćemo se evo i preferencijalnih glasova, osvojio ih je tek 882, a Mato Franković 3897. Opet smo na brojkama. E sad, ako smo na brojkama koje puno govore, uzmite tu početnu poziciju. Logično je pretpostaviti da će Franković, a to je i sinoć koliko sam uspio shvatiti, rekao da će se boriti za još jedan gradonačelnički mandat. I da je s druge strane logično očekiva da će Jadran Barać biti SDP-ov kandidat. Uzmite Frankovića sadašnje glasove, uzmite ovo, to je razlika već ovlika. Drugo, uzmite snagu HDZ-a i organizacije te, i uzmite snagu SDP-a u Dubrovniku i njegove organizacije. SDP na nivou cijele zemlje je zapravo stranka u postupnom nestajanju. Kad ste vi tu vidjeli ljude od 18 do 25 godina? Njih nema. To je stranka ljudi mojih godina i od 50 pa dalje. To se događa i ovdje. A osim toga, lista SDP-ova za 10. izbornu jedinicu, kako je skrojena, to stvarno gospodin Bernardić i ostali, ja ne znam ko je skrojena, ali ne možete, jer to vrijeđa dubrovačke birače sve, a napose SDP-ove i lijeve provenijencije, da čelnik dubrovačkog SDP-a ili čelnica, uopće sad ne govorim imenu, bude na 13. mjestu. Tu jednostavno ne dolazi obzir. Pa ajmo sad vanka napraviti anketu i od 20 ljudi pita ko je predsjednik županijskog SDP-a. Ja vam tvrdim da 22 čovjeka neće znati ko je. A možemo to sad, nakon ovoga studija, izići vanka, idemo tu dole u uvalu, idemo pitati ljude, garantirano neće znati. I ono što je Hajdaš Dončić sinoć rekao u jednom trenutku, ako nemaš gradski identitet, ako nemaš regionalni identitet, onda ne možeš postići ni dobar rezultat na nacionalnoj
razini za lude moraš imati neko jako ime. A Ljevica u Dubrovniku, napose SDP, već odavno nema jako ime. Bili su u službi HNS-a, točnije rečeno jednog jakog pojedinca u HNS-u, gospodina Vlahušića, a oni su se godinama puštili, uljuljali se i sad ih nema. I oni će tako krvavo morati raditi da bi uopće iznijeli ekipu za lokalne izbore, a će to biti strašno veliki napor i fizički, i psihički, i financijski, a napose politički. Evo recimo Đuro Capor s platforme Možemo osvojio je gotovo jednako, ako ne i više preferencijalnih glasova kao Jadran Barač. Đuro Capor već krvavo radi godinama i cijela ta grupacija. Meni osobno je, ja ću to priznat, meni osobno je žao što on nije ušao u Sabor, hvala mu nekih 0,5% glasova, ali taj krvavi rad i ta prisutnost i aktivistička ta borba su pokazali da se može. SDP se tu zaklanjao iza te cijele restart koalicije. Na kraju se pokazalo da će njima zapravo trebati veliki restart i veliki reset. A HNS prvi put kad je otišao sam, i nije doživio potop, nego totalni brodolom. Prema tome, Ljevica u Dubrovniku, tu je ful upitnika toliko. I naravno da je to mjesto koalicija Možemo sa Đurom Caporom i ostalima iz inicijative Srđe grad. Naravno da su oni to uzeli. S druge strane, Vili Beroš kao apsolutni pobjednik preferencijalnih glasova više od 35.000. A mene to ne čudi. Pazite, Beroš ušao naše živote sa koronom. Dakle, on je već četiri mjeseca dana gotovo svakodnevno u vašemu, momu, bilo čijemu domu. Osim toga, pokazao se kao prirodno, vrlo vješ komunikator, čovjek koji ne odbija novinare, mogu ga zaustaviti u Zagrebu, na ulici, ispred bolnice, ispred Zavoda za zdravstveno osiguranje. On će uvijek naći minut, dva, pet minuta vremena da odgovori i naravno da je ta njegova i prirodan taj PR, osim toga on je i dobar liječnik, ima i u naponu, u nekim je godinama, ako hoće stvarati političku karijeru, nakon onakoga ministra zdravstva kojega smo već svi zaboravili, koji je otišao u onoj korupcijskoj aferi, nekretninskoj zapravo, bolje reći, gospodina Kujundžića. Gospodin Beroš je bio toliko osvježenje da to bilo zapravo nevjerojatno. Osim toga, pokazao se kao dobar organizator, kao dobar motivator, sa dobrim je timom i dobio je glasova toliko da je to zapravo za nevjerojatno. Što ćemo sa Škorom? 16 mandata u Saboru, a čini se s njima ne može ništa. HDZ ima tako sad komodnu poziciju za sastaviti vladu, da je to upravo prije izbora, da je to ko rekao da će na kraju balade HDZ sa svojih startnih 66 moći dalje raditi. Što ih je volja do 76 i dalje, koliko će im već biti potrebno za većinu, malo ko bi vjerao. Što se tiče Škorancu, kad gledate s jedne strane, postigli jako veliki uspjeh. Prije 4 mjeseca njih nije bilo, te grupacije. On je postigao respektabilan rezultat pojedinačno na predsjedničkim izborima. Sad je isto to respektabilno. Pazite, 16 mandata osvojiti na dobar dan nakon 3 mjeseca, to treba skinuti kapu. Međutim, problem je sad što ti 16 mandata ovoj pobjedničkoj strani zapravo ne treba. I sad su oni automatski u startu pretvoreni u desnu opoziciju u Hrvatskom parlamentu. E, sad je pitanje kako će se tu snaći. I to ne možemo sad. Sad bi bilo gatanje i previše predikcija da bi mi sad tu nešto znali. To je sad jedna potpuno nova situacija. A oni su, osim toga, neki od njih, ne svi naravno, su zadnjih dana pred izbore postupili,
po mome mišljenju, nepametna, aj reći tako. Ne možete se prvi put pojavljivati na izborima i odmah isticati kandidature za ministra policije, ministra kulture, poljoprivrede i ne znam sve to. Treba malo sačekati. Tu se vidi neiskustvo i brzopletost i zapravo nekakvo htjenje da se sve to složi. I ne možete poručivati ovaj može biti premijer, ovaj ne može biti premijer. Mislim, to ne ide. Mislite li da je jučer Škoro u svom govoru zapravo se ponudio HDZ-u kada je rekao da se nada da će oni postati suverenistička stranka? Mislite li da im se nudio? Ne znam ja točno što je on mislio, ali koliko se vidi danas i brojevi pokazuju da će oni biti opozicija desno od desnoga centra u parlamentu Hrvatskom. Ruža Tomašić, koja je na europarlamentarnim izborima osvojila popriličan broj preferencijalnih glasova, čini mi se više od 20.000, sada ih je osvojila tek 4.000, kaže kako misli da nije dobro iskomunicirala da ona će nakon godinu dana ući u Sabor. Dakle, da će ostati još godinu dana u Europi, do 21.6. čak je rekla, a da će onda kao doći u Hrvatski sabor. Mislite li da su to birači shvatili? Pa naravno su shvatili. Nisu birači ovce, oprostite što tako govorim. Gospođa Ruža Tomašić već dugo traje na hrvatskoj političkoj sceni. I neizbježno je i neminovno da i njezina aureola kraljice desne pomalo počne padati. A s ovim njezinim lutanjima malo bi ostala u Europi, a malo bi vamo, pa bi malo čuvala jedan mandat, pa onda kad dođe neko, znate, pa ću se ja vratiti. Ljudi računaju, ljudi znaju kolika su primanja u Europi, kolika su u Hrvatskoj, što uz primanja u Europskom parlamentu, koje su još beneficije uz primanja u Hrvatskom saboru i sve ostalo. Nisu ljudi baš tako neuki kao što ih se prečesto podcjenjuje. I ljudi su jednostavno to izračunali i nakon 20 i nešto tisuća glasova sad je došlo na manje od 4.000 glasova. I to je jednostavno, to treba prihvatiti. Isto kao što se recimo Kerum se sa kako se zove, Grdovićem pojavio 7 dana prije izbora i sad će oni na bazi Bevande torcide na podlakticama i Isusa na drugoj strani dobije glaso. Pa birači su to kaznili, nisu birači neuki u tolikoj mjeri. Dobio nepuni 3% glasova i gotova stvar. Dakle, nisu niti suze pomogle. Ma kakve suze? Obviste, to su marketinški štocevi. To, zamislite, Kerum i Grdović plaću zajedno. Pa to je fenomenalna scena. Samo je falio pršut na čelu. Marijana, je li vaš posao pri kraju? Što vas još očekuje? Dakle, naš veći dio posla je zapravo završio sa rano jutarnjim satima i tijekom jutra smo imali dosta obaveza oko prikupljanja izbornog materijala sa ostalog dijela naše županije za 10. izbornu jedinicu. Sad ti dalje materijali idu u Državno izborno povjerenstvo. Još možemo očekivati možda nekakve primjedbe, ali mislim ako do sada još nije došao nikakav prigovor na rad i ne vjerujem da će više i doći. Tako da zapravo naš u Gradskom izbornom povjerenstvu najveći dio posla su bile pripreme. Jučerašnji dan, prikupljanje materijala, kontrole tih zapisnika. I evo, ja bih iskoristila ovu priliku samo da zahvalim zapravo svim članovima biračkog odbora, kojih je, znači, na 52 redovna biračka mjesta zapravo 520. To je sve trebalo koordinirati ovih dana. Bilo je dosta onih članova koji su se uslijed ove epidemije zapravo prepali i u zadnji čas odustali od svog rada. Naime, to su ljudi koji zapravo cijeli dan organiziraju rad na biralištu. To nije lako, osobito sad u ovim okolnostima, jer su zapravo cijeli dan radili pod maskama, s rukavicama. Znamo koliko se ruke znoje, koliko je teško disat. Tako da, evo, ja bih se njima zahvalila. Nije im bilo lako i mislim da su, s obzirom na sve okolnosti, zapravo odradili odličan posao.
Mislite li da smo sazreli za to da uvedemo elektronsko glasanje? Moje nekakvo mišljenje da bi bilo zapravo poželjno s obzirom, sagledavajući sad cjelokupnu ovu situaciju. Međutim, nisam sigurna koliko smo sazreli. Nisu još uvijek svi naši građani i birači vični korištenju sustava, pa recimo nekakvu sustave e-građanin kroz koji bi se mogao zapravo organizirati način glasovanja. Tako da mislim da će trebati još neko vrijeme da zapravo ove starije generacije, njima je teško prihvatiti uopće činjenicu. Mislim, pazite, ako netko više puta zove nas da bi vidio na kojem biračkom mjestu je upisan, a zapravo je taj podatak dostupan putem interneta uvidom u registar birača. Znači da ljudi još uvijek nisu vični korištenju zapravo ovih informatičkih alata koji nama stoje na raspolaganju. Sustav sam informatički mislim da nije teško organizirati, jel? Samo je sad pitanje naše svijesti i zapravo da ne kršimo nekakva izborna pravila koja zapravo mogu biti kazneno djelo, jel? Zloupotreba nekakvog prava, glasanje za drugog je još uvijek kazneno djelo. Što vi mislite? Jesmo li sazreli? Ja mislim da ja se snažno zauzimam i kao aktivist GONG-a da se uvede dopisno glasovanje, mogućnost dopisnog glasovanja, da se uvede mogućnost elektronskog glasovanja, a za sve one koji mogu ili ne mogu, koji razumiju ili ne razumiju ove moderna čuda, neka budu otvorena i birališta. Primjeri baltičkih zemalja nam to jako dobro pokazuju, napose Estonije. Prema tome, može se. Samo je pitanje političke volje. Drugo što treba izbornim zakonima promijeniti, to je ova strahovita neravnopravnost u odnosu broju glasova po izbornim jedinicama. Pazite, izborna jedinica od dijelova Zagreba do Novog Vinodolskog. Blage veze s mozgom. Ali to je ostala neka šema iz 90-ih, kasnih 90-ih godina i toga se drže ko pjan plota. To je upravo nevjerojatno. Ne može u jednoj izbornoj jedinici biti 93.000 birača, a u drugoj 130. Ne može, to je jednostavno ne može. Ti glasovi, ti ljudi koji se kandidiraju na posljedku, političke grupacije, kandidati, ovo ono, su neravnopravni u startu. I to je dio, koliko god smo pošli naprijed sa ovom otvorenom listom, sa mogućnošću preferencijalnog glasa, po mome bi čak trebalo uvesti tri, ali opet je tu ta famozna politička volja. Izborno zakonodavstvo zahtjeva nužno jedno veliko resetiranje, jedan veliki restart, to je sad popularno reći, i to se mora uskladiti s ovim prevelikim brojem gradova, općina, 21 županija, 556 općina i gradova u Hrvatskoj. To Kuvajt i Saudijska Arabija zajedno ne mogu financirati. Mi moramo pomalo dolaziti u neke razumne okvire, da lokalna uprava tolika iz koje onda proizlaze ovakve čudne izborne jedinice gdje nekomu treba za ući u parlament 10.000 glasova, a u nekom drugom 30.000 glasova, to jednostavno nije normalno. Ne može se u parlament kao nekako vrhovno demokratsko tijelo u Hrvatskoj, u zemlji našoj, ulaziti sa omjerom 1:3. To jednostavno nije pošteno, nije fair u startu. Može li se to promijeniti do sljedećih parlamentarnih izbora? Može. Može. To 4 godine, pazite. Sad se ova 4-5 mjeseci se pokazalo, svi sad radu od doma, kako bi rekli u Zagrebu. Pokazalo se da na jedan pola Hrvatske funkcionira online. Ja moram priznat da ne razumijem zašto se na valu toga
ne radi da bi se i kroz javnu upravu riješilo i dopisno glasovanje i elektronsko glasovanje i da ovaj dio ostane tako da se ide dalje u reformu izbornog zakonodavstva, da više se skinemo, da ne, nismo više zemlja slučaj u Evropskoj uniji. Na trenutke ispada da po pitanju tih nekih stvari, izbornih pravila, financiranja ovoga onoga, je Hrvatska bolje stajala u vrijeme kad je bila zemlja kandidatkinja za Evropsku uniju nego sad. To je porazno, to nije dobro. Radi svih nas, ne radi Evropske unije. Baš meni stalo za Brisel. Ja želim da moje generacije dožive lijepu starost, a da moja djeca i unuci, da im bude bolje 3 puta nego što je meni bilo u životu. Dakle, o nama moramo voditi računa. A ovo iz Europe sve je okej. Okay. Što mislite, kakvu ćemo vladu imati? Neće im biti lako, to je sasvim sigurno. Pred nama je jesen o kojoj već svi pričaju da će biti teška. Što mislite, kako će se kockice posložiti? Za koliko bi mogli imati vladu? Sad ne bi trebalo dugo trajati ovaj pregovarački dio. S obzirom na izborne rezultate, zaočekivati je da će Sabor biti vrlo brzo, dakle do kraja idućeg tjedna, konstituiran. A tim slijedom bi trebalo do kraja mjeseca, dakle do kraja srpnja bi trebala biti i vlada, a to da im neće biti lako, znate kako, ja ih uopće ne želim. Kogod hoće biti u politici, ko hoće biti ministar, ko hoće biti državni tajnik, ko hoće biti pomoćnik, zamjenik ministra, šef neke agencije, biti faca ovo i ono, ima 30, 35, 40 godina, dakle dovoljno odrasao, pametan, završio fakultet, hoćeš biti faca, pa budi faca, eto ti tu. Nismo se dotaknuli Mosta, dotaknut ćemo ga se sad pred sam kraj. Ja se moram priznati da sam se sjetila vas kada se iz Rijeke javljao Marin Miletić, a sad ću vam reći zašto. Dobro. Jer je imao majicu, a vi ste poznati po majicama s porukom. Dobro. On je imao majicu na kojem su bila ispisani svi dijelovi Rijeke. Ej. Što kažete, kako je Most prošao? Nisu im baš predviđali ovako dobar rezultat? Pa nisu im predviđali, ali su odigrali ova 3 mačka, već stara, možemo se reći, ona je frata Petrov, kako ga zovu, Nikola Grmoja, koji je žestoki borac, i Miro Bulj, koji je na jedan svoj tamo osebujni sinski način ruši neke stvari, su očito sa Raspudićima, bračnim parom, napravili, pazite, sa 3 su došli na 8. Prema tome, opet ćemo doći na brojke. To je respekt. Svi su ih sahranjivali, oni su tu ostali i dalje. Ali recimo onih smiješnih likova tipa Sinčića, Pernara i tako tih više nema, što isto tako dobro i za hrvatsko društvo i demokraciju uopće, jer ti likovi, samozvani doktori znanosti sa Googla, to je stvarno prestrašno. To je vrijeđanje zdravog razuma. Došli smo do kraja emisije, nekako je proletjela. Nadam se i vama, kao i našim gledateljima. Puno hvala što ste danas izdvojili svoje vrijeme. Znam da nije bilo lako i došli kao gosti naše emisije. Hvala vam. Hvala. Eto, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas u emisiji Na dnevnoj bazi. Ostanite uz naš program. Lijep pozdrav.